Na stanici stare uskotračne pruge Čapljina-Dubrovnik u Ravnom, gdje se nalazi hotel i restoran, samo domaći mještani. U ovo doba godine ovo mjesto oživi turistima iz svih krajeva, ali sada potpuno drugačija slika. Nema žive duše, govori nam direktor hotela. Koji svaki dio na Bosni i Hercegovini nas je možda najviše pogodila, pošto smo dosta vezani sa Dubrovnikom. A Dubrovnik je onaj, kao što znate i sami, znači veliki, bilježi veliki pad u turizmu. Tako i mi, znači, lani u ovo vrijeme, znači sedmi mjesec smo bili puni, a ove godine nema, znači, eto, ako bude jedna soba na večer, to je veliki uspjeh. Iako je BiH otvorila granice za strane državljane, njih i dalje nema. Ljudi se boje, ljudi su u strahu. Danas na tim društvenim mrežama svak daje informacije i tako dalje. Tako da se jedna masa nestabilnosti, neizvjesnosti. Znate kako je nama turističkim djelatnicima, konkretno kolegicama koje prodaju aranžmane. Mi prodamo aranžman, ljudi nam uplate i sljedeći dan zabrana ulaska tih građana u zemlje kao što se događalo i svugdje tako. O opuštenosti možemo govoriti tek kad se pronađe cjepivo protiv koronavirusa, kazao je Bijavica, a neizvjesno je hoće li turistički sektor preživiti do tog dana. Našim poslom, turizmom, ne bave se više turistički djelatnici. Naš posao zavisi od epidemiologa, doktora i politike, nažalost. I takva vam je sadašnja situacija u BiH turizmu i regionalnom turizmu. Znači, zemlje od koje dolazite, one propisuju da li vi možete ići u tu zemlju, smijete li ići u tu zemlju. Brojni ugostiteljski objekti i turističke agencije stavile su ključ u bravu i djelatnike poslali na Zavod za zapošljavanje. Time su oni na teret državi, umjesto da se država pobrinula za djelatnike kako ne bi izgubili posao, kazao je Bijavica. Zaista od vremena proglašenja pandemije ništa nismo fakturirali i bili bi zadovoljni da 5 do 10% od prošlogodišnjeg prometa fakturiramo. Ja ne znam kako političari ne razumiju kako ekonomija funkcionira i tako dalje. Znači, turistički djelatnici su trebaju pomoć do normaliziranja situacije, stanja. A to je do sljedeće godine u ovo vrijeme, recimo 4. i 5. mjesec, kada zvančno poslije Uskrsa počinje turistička sezona. Pomoć ni s jedne razine vlasti u državi još uvijek nije stigla, potvrdio je Bijavica, koji je ujedno i vlasnik turističke agencije. Svaki dan dolaze troškovi, dolaze račune, imamo jedan nesluh stvarno, nimalo nam nisu smanjili, nažalost, parafiskalne namete, nisu nam smanjili ono što svi znamo, pa je trebalo biti razgovora o smanjenju PDV-a, pa trebalo je biti razgovora o taksama koje mi plaćamo na uposlene, 72%, to je kao Europi, kao Luksemburg, jednoj Belgiji i tako dalje. Znači, te se teme preskaču. Iako je pandemija zaustavila protok turista, nije zaustavila plaćanje režija, a bez gostiju poduzetnici se boje za opstanak svog posla. Bijavica je upozorio, ako se nešto ne poduzme, u mjesecu listopadu 30.000 ljudi bi moglo ostati bez posla u BiH, i to samo u sektoru turizma.